kvaliteta, a djeluju mi super simpatične s perspektive medijske pozornosti. Mogli smo nazvati plavom, žutom, ne znam ti nekako. Međutim, ideja je da oni... Funkcionalista koji... znači se, podozumijem. Znači svašta. Ideja je da oni koji bez ikakvog razloga, odnosno bez ikakvog uporišta, mijenjaju cijene, iskorištavaju vrijeme, odnosno proces konverzije za jednokratnu dobit, trebaju biti uočeni kako od strane potrošača, tako i od strane institucija, na čemu ćemo raditi na mjesecima se to dogodi i da takvi budu prokazani. Ukoliko netko u 12. mjesec 2021. godine koristi kako bi neopravdano podigao cijene, a zato ne postoji fundament u rastu troškova ili nekom drugom, nekoj drugoj situaciji, ja mislim da taj trgovac, proizvođač ili bilo tko jednostavno ne treba biti više predmet interesa i da njegov proizvod ne treba nikom. Evo, ja osobno ću tako postupiti. Na taj način će država funkcionirati? Je li to taj neki mehanizam kojim ćete pokušati spriječiti? Mehanizam kojim su se vodile druge zemlje. Najbolji je mehanizam sprječavanja ovakvih situacija, odnosno devijacija u procesu je zapravo dvostruko jesu dvostruko iskazivanje cijena. Budući to dvostruko iskazivanje cijena, bez nekog cjenovnog opravdanog cijenovnog udara, kontinuirano daje vama, odnosno meni kao potrošačima, uvid u jednu cijenu, drugu cijenu i zapravo onda i ne dolazi do problema. Da. Inflacija... Ukoliko ne uspijete spriječiti, što je onda? Ukoliko ne uspijemo spriječiti, nije opcija, uspjet ćemo spriječiti. Jedno pitanje, ako može... Uspijete spriječiti...